U ime dvije godine uspješnog rada porodilišta Plave poliklinike Tuzla, a inspirisani ljepotom života svih beba koje su se od jeseni prošle do jeseni ove godine rodile upravo u ovoj zdravstvenoj ustanovi, kolektiv Plave poliklinike odlučio je organizovati novi baby party. Zabava za sve bebe, njihove roditelje, odnosno za zadovoljne korisnike ove poliklinike, upriličena je gdje drugo nego na mjestu gdje djeca u djetinjstvu najviše vole boraviti, u igraonici. Ovo je druga godišnjica baby partija. To je nešto što mi želimo da obilježimo sa našim trudnicama, budućim mamama. Želimo da imamo i dalje vezu s njima, ne samo za vrijeme trudnoće, za vrijeme porođaja, nego želimo da znaju da su nam i dalje važni i smatramo da je ta konekcija jako važna. I uvijek vidimo osmijehe i radost na njihovim licima. Mi se radujemo njihovom dolasku, a i oni vole da se posjete na te sretne trenutke. Danas slavimo drugu godišnjicu našeg porodilišta, novootvorenog. U prošloj godini smo imali 73 porođaja, u ovoj godini je bilo to dobrim dijelom više, tako da imamo u ukupan broj je preko 160 porođaja. Mi smo jako zadovoljni, znači već su to neke uhodane staze kojima naše porodilište ide, sve više pacijentica imamo na našim tim spiskovima za porođaj. Jer ona čuju jedna od druge, ako je jedna zadovoljna, onda će doći njena prijateljica, komšinica, sestra. Da su pacijentice, odnosno porodilje, uistinu na prvom mjestu kada je u pitanju Plava poliklinika, svjedoče i brojna ulaganja u opremu, prostorne kapacitete, ali i druge segmente samog ambijenta u kojem majke podare, a ljekari olakšaju nastanak novog života. Upravo većina tih majki, očeva, ali i djece bila je na zabavi. Većina je porodilja naših koji se porodili u porodilištu Plave poliklinike danas ovdje. Čak mogu sa srećom da kažem da su danas tu i porodilje iz Sarajeva, iz Orašja, iz cijelih različitih gradova BiH, što nas posebno raduje, znači da su oni izdvojili svoje vrijeme da dođu na naš događaj i da žele zaista i dalje da imaju konekciju sa nama. Brojni su sponzori i prijatelji koji su cijeneći rad Plave poliklinike podržali baby party. Bogata zakuska, mnoštvo poklona, ali i nagradna igra samo su bili dodatni razlozi zbog kojih je upravo zabava za bebe bila događaj koji se ne propušta. Inače, prema riječima članova kolektiva Plave poliklinike, ovom zabavom, osim za pružanje zahvalnosti za povjerenje majkama i očevima, cilj je bio promovisati i druge uspjehe, a ima ih prilično.